Аргументи. Петеро уредника. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina. Srce svake vijesti. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Crkva, obitelj, domovina. Kultura, obrazovanje i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. I ove sezone. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:10. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep vam pozdrav, dobrodošli u Argumente. Uz slušatelje Hrvatskog katoličkog radija i gledatelje VTV-a i radio televizije Herceg Bosne, od danas naš program preuzima i Slavonsko-brodska televizija, pa gledateljima u Slavoniji upućujemo poseban pozdrav. U današnjoj emisiji govorit ćemo o sigurnosti na granicama Hrvatske. Nakon dobivanja zelenog svjetla za ispunjenje tehničkih preduvjeta za ulazak u šengenski prostor, tražimo odgovore na pitanje. Koliko dobro hrvatska policija uspjeva štititi granice od ilegalnih prodora migranata? Zašto je uspostava Schengena važna i hoće li poboljšati situaciju na granici? Je li najavljeni povratak džihadističkih ratnika u BiH prijetnja hrvatskoj nacionalnoj sigurnosti? Ja sam Ivan Tašev, urednik ove emisije, a danas su s nama u studiju gospođa Tea Trubić-Macan, zamjenica glavnog urednika portala Euroaktiv. Pozdrav! Pozdrav svima i hvala na pozivu. Profesor dr. Vlatko Cvrtila, stručnjak za međunarodnu sigurnost i dekan Veleučilišta Vern, lijep vam pozdrav. Dobro jutro. I Karlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim slušateljima. Dragi slušatelji, vama podsjetnik da argumente možete pratiti i video prijenosom uživo na našoj Facebook stranici, tamo ostavljati svoje reakcije, pitanja i komentare, a pisati nam možete i SMS poruke na broj 099-460-9988. Gospođo Trubić-Macan, evo ovaj posljednji slučaj ranjavanja migranata kod Tuhobića ponovno je nekako u fokus stavio još jedno područje u kojem se migranti kreću po Hrvatskoj, Gorski Kotar. Već evo i ranije je bilo spomena da se oni često vidljivi u blizini Vrgorca, pa u Lici, kod granice, kod Bihaća. Pa uspjeva li, prema vašem mišljenju, Hrvatska na dovoljno dobar način štititi granicu? Pa prije svega treba naglasiti da je Hrvatska u jednoj vrlo nezahvalnoj poziciji, a to je da se istovremeno treba dokazati i kao kao država koja je u svojoj recentnoj prošlosti imala susret sa krvavim sukobom i sa izbjeglicama sa svoje strane, kao neko koji ima empatiju prema ljudima sa takvom sudbinom, dok istovremeno kao kandidat za punopravno članstvo u Schengenu se mora dokazati da je sposobna štititi svoje granice, ne samo svoje granice, nego granice Europske unije, a dodatnu težinu tome stavlja i činjenica da su naše granice najveće vanjske granice Europske unije. Tako da u tom kontekstu, mislim naravno da pokušava držati balans između jednog i drugog, to je jako težak posao i jako nezahvalan posao. Međutim, ono što smo za sada mogli čuti iz Brisela, Brisel je prilično zadovoljan sa tim kako se mi s time nosimo. Naravno da postoji puno prostora za napredak, to nije uopće upitno, ali s obzirom na situaciju mislim da možemo biti relativno zadovoljni. Pa koliko se uopće na Europskom vijeću i na briselskim forumima i sastancima govori o ovom problemu? Je li to zapravo samo hrvatsko ili europsko pitanje, kad ste spomenuli da se izrazi zadovoljstvo prema načinu na koji čuvamo granicu? Migrantsko pitanje je dalje jedna od najgorućih tema u svim institucijama Europske unije, ali to je postalo toliko nepopularno samo po sebi, zato što umjerene struje, znači pučani, socijaldemokrati, liberali koji sada formiraju takozvanu većinu, na tome ne mogu dobiti, već mogu samo izgubiti političke poene. Oni isto moraju održavati, baš kao i Hrvatska, balans između sigurnosti i suosjećanja. To, kako god okrenete, uvijek će druga strana to reći da niste dovoljno napravili za sigurnost ili da niste dovoljno napravili za suosjećanje, i oni tu temu u principu, barem iz perspektive javnosti i medija, pokušavaju gurati pod tepih. Najbolji slučaj tome je zapravo i imenovanje
to jest naziv portfelja gospodina Šintasa, koji je digao jako puno ovoga prašine i na kraju je bio, morao biti preimenovan. I dalje je to goruće pitanje, ali se o tome zapravo raspravlja više iza zatvorenih vrata i sad je to pitanje zasjenio Brexit i ostali problemi. Međutim, nakon najave Erdogana, to će i dalje biti goruća tema, sasvim sigurno. Profesor je crtila, evo, s ovog sigurnosnog stajališta, kako biste vi ocijenili rad hrvatske policije po pitanju štićenja granica? Pa možemo reći da hrvatska policija radi svoj posao, a to je da štiti hrvatski teritorij i hrvatske granice od ilegalnih migranata, dakle od radnje koja je protuzakonita i u tom smislu poduzima sve što je u njezinoj moći da bi mogla kontrolirati vrlo teško pristupačan teritorij i vrlo izazovnu granicu u smislu propusnosti. Nije lako čuvati 1000 km granice i to je nešto što moramo uzeti u obzir kada govorimo o učinkovitosti hrvatske policije. Ja moram reći da za sad stvari teku na način kako to zapravo hrvatska država je odredila, to je da ilegalne migrante zaustavlja, da ne dopušta zapravo ulazak ne u Hrvatsku nego u Europsku uniju, što je izuzetno važna zadaća Republike Hrvatske. Međutim, Republika Hrvatska u kontekstu ulaska ili zadovoljavanja tehničkih uvjeta za ulazak u šengenski prostor mora još puno raditi da bi mogla ostvariti sve ono što se od nje očekuje. Naravno da problemi naši neće nestati ulaskom u šengenski prostor, ta granica će i dalje biti vrlo izazovna, a posebice u kontekstu činjenice da prostor istočno od nas još uvijek nije integriran u Europsku uniju, da ima svoje unutarnje poteškoće, da će se te poteškoće samo povećavati, neće se sigurno smanjivati i to će biti jedan dugoročni izazov za Republiku Hrvatsku. Dobro, kad gledamo više malo geopolitički, spomenuti je tu i Turska, prijetnje Erdogana od vremena do vremena da će on propustiti opet neki migrantski val i nekako uvjetovanje Europske unije, pa očekujete li vi možda ponavljanje scenarija od prije 3-4 godine? Takav scenarij se vjerojatno neće dogoditi jer u tom trenutku Europska unija nije bila spremna na tako nešto, dok je danas puno spremnija. Dakle, ima niz operacija koje su poduzete i koje se još uvijek provode i na Mediteranu, ali i u prostoru Grčke, tako da bilo kakav migrantski val koji bi bio sličan onome iz 2015. godine je teško zamisliti. Bez obzira što Erdogan može tako nešto napraviti, on vrlo vjerojatno tako nešto neće poduzeti, jer ako bi to jednom napravio, nakon toga više ne bi imao elemente ucjene. Ovako ima elemente ucjene s kojima može ucjenjivati, a to je dosad uspješno radio Europsku uniju i to je zapravo jedna, ja bih rekao, geopolitička igra u kojoj se pokušava pridobiti ili dobiti što je više moguće. Tako da ne treba, ja bih rekao, previše se oslanjati na moguću realizaciju nečeg takvog, jer bi se onda samo strah povećao, a u strahu su velike oči, to jako dobro znamo, i onda se poduzima i neki potezi koji bi možda bili pogrešni i dugoročno možda naštetili Europskoj uniji. Pa evo, svjedočimo, slovenska policija često izvještava o nezakonitom prijelazu granice i vraćaju migrante u Hrvatsku, pa gospodine Ressler, očito je onda ta propusnost malo veća nego što se često predstavlja. Pa mislim da, to jesu činjenice, međutim mislim da je potpuno očito da je Slovenija država članica koja možda može biti najzadovoljnija i sa našim pristupom, najzadovoljnija sa time da kontroliramo i štitimo našu granicu. Čuli smo već i poznato je da to stvarno nije lako kada imate 1000 km granice, najduže kopnene granice Europske unije, ali problem je u činjenici da Bosna i Hercegovina ne kontrolira svoje granice prema Srbiji, njihovi čelnici granične policije to i otvoreno priznaju, a još dodatno su odlučili, dakle, uspostaviti kamp Vučjak, improvizirani kamp samo 6 km od hrvatske granice, što je zapravo na neki način, osim što je pogoršalo i humanitarnu situaciju i stanje, dakle, u migrantskim kampovima u Bosni i Hercegovini, još doprinijelo povećanju ilegalnih migracija i pritisku nezakonitih migracijskih kretanja prema hrvatskoj granici.
Pa upravo je to bila tema prije 5 dana u Europskom parlamentu u Briselu na mini plenarnoj. Jedna točka je bila to stanje migranata u Bosni i Hercegovini. Pa jasno se poručilo da je potrebno zatvoriti taj kamp. No imali i sa strane BiH nekog rješenja? Čula su se neke dvije lokacije za eventualno izmještanje. Pa znači ono što je sa razine Europske unije jasno poručeno je da se europski fondovi i europska sredstva neće moći koristiti za poboljšavanje situacije u kampu Vučjak, budući da to nije primjerena lokacija i da će se morati tražiti druga rješenja. Jasno je da Hrvatska tu isto ima interes u tom odabiru, ali ono što je ključno spomenuti je da danas, možda uz Grčku i Cipar, Hrvatska podnosi najveći teret migracijskog pritiska prema Europskoj uniji. Jasno je da to nisu pritisci kakvi su postojali 2015. godine, ali taj pritisak je kontinuiran, taj pritisak utječe na sigurnost naših vanjskih granica i to je nešto što nije pitanje samo jedne države članice, nije pitanje samo niti Grčke, nije pitanje niti Hrvatske i jasno je da oko toga očekujemo i jedan zajednički europski odgovor, ali još snažniju pomoć u nadzoru hrvatske granice u Europskom parlamentu, ali i proteklih dana općenito svjedočimo jednom političkom pritisku zbog toga što Hrvatska štiti svoje vanjske granice. Mislim da tom pritisku ne smijemo popustiti, da imamo odgovornost i prema hrvatskim, ali i prema svim drugim europskim građanima da zaštitimo vanjsku granicu Europske unije. Kad govorite o tim pritiscima, mislite na ove informacije o postupanju policije brutalnom prema migrantima ili? Dakle, mislim da trebamo jasno razdvojiti navode o nekakvom nehumanom postupanju hrvatske policije. Ono što je od početka ovih pojačanih migracijskih kretanja jasno je da je Hrvatska zauzela jedan stav koji je po meni normalan, koji je utemeljen i na solidarnosti i na jednoj otvorenosti, ali isto tako i na potrebi poštivanja zakona, jednostavno prepoznavanju činjenice da nije dobro da se granice pokušavaju prelaziti nezakonito, bez putnih isprava, bez osobne iskaznice, kroz šumu pod okriljem noći, nego da ako se granice žele prelaziti, to je jedino dopušteno i to je jedino moguće na pravim graničnim prijelazima, ali odabrali smo jedan pristup koji je umjeren, koji je normalan, koji je između dva ekstrema, između žice sa jedne strane i nekih drugih političkih opcija koje bi željele da Europska unija ima potpuno otvorene granice. I kada govorimo o političkom pritisku, onda mislim i na pripadnike takvih političkih opcija koji žele promijeniti politiku i hrvatske vlade, ali isto tako i cijele Europske unije, koja danas jasno razumije da bilo kakva učinkovita migracijska politika, bilo kakva politika i sustav azila ne može postojati bez učinkovite zaštite vanjske granice. Neki od tih predstavnika bit će i sutra i preko sutra u Zagrebu na EPP kongresu, pa vaš čelnik u parlamentu Manfred Weber je rekao da će se govoriti o pitanju migracija. Pa može li se očekivati neki novi pogled, neko novo promišljanje sa skupa kršćanskih demokrata u Zagrebu? Migracijsko pitanje je sigurno nešto što će biti i na dnevnom redu i sada u Zagrebu, ali i kroz sljedećih 5 godina, kroz cijeli novi ciklus Europske komisije, kroz portfelje više povjerenika, to je pitanje kada se pogleda i demografska struktura, nažalost i negativni demografski trendovi unutar većine Europske unije, kada se pogledaju isto tako demografski trendovi u europskom okruženju. Jasno je da će migracije biti itekako prisutne. To nije pitanje koje će se riješiti na kongresu ovdje u Zagrebu, nije niti predviđena nekakva posebna rezolucija. Međutim, ono na čemu ćemo kao najsnažnija europska politička obitelj inzistirati je da
mora postojati učinkovita zaštita europske granice, da je potrebno rješavati problem na samome izvoru, ali isto tako i da je potrebna jedna europska podrška svim onim državama kao što je Hrvatska, koje su najviše izložene tom pritisku. Gospođo Trubić-Macan, htio sam pitati, može li doći do rješenja tog problema bez jedinstva 28-orice, odnosno ako Europa ne reagira kao cjelina, jer čuli smo, postoje različite vizije kako riješiti taj problem. Ne samo što postoje različite vizije, uz te različite vizije postoji nedostatak povjerenja na kojem se temeljio cijeli koncept Schengena kao takvog. Hoće li se to riješiti ako je suditi po reakcijama iz 2015. godine kada se prema migrantskom pitanju odnosilo kao prema svojevrsnom vrućem krumpiru kojem se samo htjelo što veći broj migranata prebaciti iz susjedne države u drugu susjednu državu? Teško. Na migrantskom pitanju se pokazalo da Europska unija ima veliki problem unutar same sebe. Nedostatak jedinstva, nedostatak povjerenja i činjenica da u takvim situacijama da svaka država postane igrač za sebe. U tom kontekstu ja mislim da je i najveći problem koji je možda trenutno iz ove perspektive moguće riješiti, koji se pokušava riješiti, je nedostatak zajedničke vanjske i sigurnosne politike Europske unije, jer je to jedan veliki dio problema. To se vidjelo ne samo u Siriji, kada je sve ono u Siriji se tek počelo događati, ali sad se vidi i prema Turskoj i invaziji sjeverne Sirije do koje je došlo sad nedavno, i u tom kontekstu je gotovo nemoguće postići jedinstvo između 28 ili 7, ovisi kako sad gledamo, broj država unutar Europske unije, i to svakako treba prvo početi rješavati. Mm-hmm. Profesore Cvrtila, htio sam vas pitati kako se može riješiti ta migrantska kriza. Spominju se, kada nije riječ baš o ilegalnim migracijama, i humanitarne vize, programi preseljenja, relokacije. Kako vi gledate na to? Je li to ostvarivo kad imamo zakon tako velikih brojki i države koje ne žele prihvatiti migrante? Dakle, migrantska kriza nije nastala 2015. Ona je postojala i prije, ali se na drugačiji način i drugim instrumentima, zato što su brojke bile manje, to na određeni način rješavalo i nije bilo važno političko pitanje. Nakon 2015. postaje važno političko, ali ja bih posebno istaknuo sigurnosno pitanje, jer ovo nejedinstvo između evropskih država prije svega proizlazi iz argumenata koji se pronalaze u području sigurnosti. Ono što je važno reći, migrantska kriza neće prestati. Dotok migranata prema europskom prostoru neće prestati. Dakle, prema različitim podacima, više desetaka milijuna ljudi je u pokretu iz svojih domova prema sjeveru, odnosno prema prostoru Mediterana i prostoru Europe. Dakle, Europska unija će se s tim sasigurno suočavati u budućnosti. Ona je pokušala pronaći različite instrumente od kontroliranih migracija, useljavanja i tako dalje. Međutim, radi se o jako malim brojkama koje bi mogle riješiti veliki problem, odnosno problem velikih brojki koje se pojavljuju sve više u prostorima koji idu prema Europskoj uniji i europskom prostoru. Dakle, taj problem ćemo, s tim problemom ćemo se mi u budućnosti suočavati. Bilo je pokušaja i ja bih rekao bilo je platformi koje su označavale jedinstvo u okviru Europske unije. Međutim, sada postoje ozbiljni rascjepi između zapadne, ako možemo načelno reći, s takozvane stare Europe, ako potrebimo tu terminologiju, i istočne ili nove Europe. Isto tako postoji razlike između država koje su prve na udaru, ako to možemo tako reći, i oni država koje su daleko od prvih udara. I u tom smislu postoje razlike i političke i ideološke kako zapravo rješavati taj problem, da li na principima solidarnosti, humanosti i tako dalje, ili gledati to možda u nekom ekonomskom ili sigurnosnom smislu. Tako da ja ne očekujem da će Europska unija, upravo zbog svih ovih razlika koje postoje unutar Europske unije i zbog toga što je to danas pitanje sigurnosno, a ne samo ekonomsko, humanitarno i tako dalje, pronaći tako brzo rješenje. A to za posljedicu ima vrlo ozbiljno upozorenje. Dakle, prije svega nama koji smo na granici i gdje će problem naprosto dolaziti iz dva razloga. To je, prvi je taj što je veliki pokret ljudi prema europskom prostoru, a drugo što istočno od nas postoje nefunkcionirajuće države koje naprosto propuštaju, nadajući se da će ti ljudi otići preko hrvatske granice u Europsku uniju i prestati biti njihov problem. E, tu je nešto
To je zapravo jedan od izazova s kojima se mi sad suočavamo. Evo jedno pitanje konkretno, zašto Republika Hrvatska ne pošalje vojsku na granicu, zar nije MUP zadužen za unutarnju sigurnost? Prije svega, dakle, u svim ovim našim europskim promjenama, prije svega Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno policije su zadužene za kontrolu granice i od razdoblja hladnog rata vojska se povukla sa granice jer nema više izravnih vojnih opasnosti. Republika Hrvatska je 2015. promijenila Zakon o obrani, dakle postoji mogućnost i korištenja oružanih snaga, međutim samo u slučajevima kada sama kriza pređe granicu izdržljivosti ili mogućnosti rada same policije. To se još nije dogodilo, prema tome oružane snage mogu biti pomoć, one nisu naravno obučene za takav tip posla kao što je policija i u tom smislu ako bi kriza došla stvarno do vrlo visoke razine, onda bi se mogla uključiti vojska. Dakle, sada slanje vojske u ovom trenutku ne bi ništa pomoglo. Pazite, sve dosadašnja iskustva sa ilegalnim migracijama, ne samo ovdje u Europi, nego bilo gdje u svijetu, vi možete zaustaviti možda 50%, možda 70%, možda 80%, ali uvijek će vam određeni postotak ljudi preći granicu jer naprosto ne možete u potpunosti kontrolirati svaki milimetar. Ja ću evo samo podsjetiti na granicu između Meksika i Sjeveroameričkih država gdje se sada razgovara o zidovima koji bi eventualno spriječili. Dakle, oni su upotrijebili svu moguću tehnologiju, sve moguće resurse koje imaju na raspolaganju, a još uvijek ima jako puno ilegalnih migranata koji prelaze tu granicu. Gospodine Ressler, evo prije mjesec dana došla je odluka o ispunjavanju tehničkih kriterija za ulazak Hrvatske u šengenski prostor. Sigurno je tu bio velik doprinos hrvatske policije, posebice granične. Pa možete li reći evo koliko je zapravo Europska unija i svojom logističkom i financijskom potporom ojačala tu zaštitu na granicama i koliko je bilo teško ispuniti sve te kriterije? Kriteriji su zahtjevni, oni kontroliraju više područja, ali možda najbitnije kontroliraju dakle standarde nadzora vanjske granice. Dakle, dobili smo zeleno svjetlo Europske komisije, to je jedna tehnička potvrda da smo ispunili sve ono što je bilo potrebno. U protekle 2-3 godine iskorišteno je preko 270 milijuna eura za dodatno opremanje hrvatske policije, trenutno preko 6.500 policajaca i dok mi sada razgovaramo štiti hrvatsku granicu. Oni su znatno ojačani sa dodatnom opremom koja im je omogućena i koja je uvelike financirana i kroz europske fondove. Ovo zeleno svjetlo nam je poticaj da nastavimo sa daljnjom modernizacijom. Čuli smo da je 2015. dakle otvorena i mogućnost za korištenje hrvatskih oružanih snaga, međutim to nije trenutno potrebno. Pitanje migracija je stvarno široko pitanje koje ima puno aspekata, od humanitarnog, sigurnosnog, gospodarskog, ali to je u suštini i jedno moralno, etičko pitanje na koje će naša generacija morati pronaći odgovore. To nije jednostavno budući da dakle kombinira puno različitih država, kombinira različite situacije danas u svijetu koji je više nego ikada globaliziran, u kojem sa modernim načinom komunikacije netko ko živi u subsaharskoj Africi itekako dobro vidi koliko se bolje živi u Europi ili u nekim drugim krajevima svijeta, a kada se zna da će i polovica cjelokupnog svjetskog rasta stanovništva se događati upravo u devet država, ali to je uglavnom onda koncentrirano na Afriku, onda vidimo da je to nešto što će se nastaviti. I zato je Hrvatskoj kao državi članici koja je relativno mala država članica, koja je država članica koja ima velik udio prihoda od turizma, ali isto tako koja je država članica koja ima najdužu kopnenu granicu Europske unije, itekako bitno da zaokruži jednu europsku integraciju i sa našim ulaskom u šengensko područje, jer tek tada ćemo dakle i mi kao hrvatski građani biti u mogućnosti u potpunosti koristiti sve prednosti slobode kretanja unutar Europske unije. Dobro, ali što će uspostavljanje tog Schengena kada i postanemo punopravni dio značiti za hrvatske građane? Hoće li dalje? Za hrvatske građane ulazak Hrvatske u šengensko područje bi značio svakako jednostavnije kretanje unutar Europske unije. Sjećamo se onih
sustavnih, a onda kasnije i ciljanih kontrola na granicama sa Slovenijom. To je dakako olakšanje za hrvatske poduzetnike, prije svega jednostavno ulazak u šengensko područje će poboljšati i našu gospodarsku i prometnu povezanost sa ostatkom Europske unije. I danas kada uz Rumunjsku, Bugarsku i Hrvatsku još samo tri druge otočne države članice nisu članice šengenskog područja, jasno je da je u strateškom interesu naše zemlje da pristupi Šengenu i drago mi je da oko toga ne postoji zapravo nikakvo niti pitanje među svim relevantnim političkim akterima u zemlji. Gospođo Trubić-Macan, pa spomenuti su malo ti kriteriji, možete li malo produbiti tu temu, spominjano je 8 vrste kriterija, pa koliko smo bili dobri u kojim kriterijima, gdje jesmo li negdje štekali? Samo da prvo demistificiram što znači pojam Schengena. Mi smo već unutar takozvane Schengen zone, samo što se ulaskom u ono što mi kolokvijalno zovemo Schengen dižu granične kontrole. I to je ta razlika, da uđemo u taj kolokvijalni Schengen, mi trebamo zadovoljiti određene tehničke kriterije. Bugarska, Rumunjska, Hrvatska i Cipar su jedine države koje su još izvan tog kolokvijalnog Schengena, dok recimo unutar Schengena se nalaze i države koje nisu članice Europske unije, znači to su Liechtenstein, Norveška, Švicarska i, ako se ne varam, Island, a izvan Schengena su Ujedinjena Kraljevina i Irska. Znači mi, da bismo ušli u Schengen zonu, moramo zadovoljiti određene tehničke kriterije koje smo prema izvješću Europske komisije i zadovoljili. Znači moramo na zadovoljavajući način braniti vanjske granice Europske unije. Moramo na zadovoljavajući način dijeliti podatke koje prikupljamo sa ostalim institucijama Europske unije i na kraju Interpola. Moramo na zadovoljavajući način surađivati između zakonodavstva, carine i policije. Mi smo to sve očito zadovoljili. Međutim, ono što je zanimljivo i što se treba na neki način spomenuti je da je to izvješće došlo u jednoj neobičnoj fazi između dvije komisije. To nije zanemarujuća činjenica i to je ono što nije pretjerano oduševilo diplomaciju nekih zemalja i to nam je trenutno najveći uteg našem formalnom pristupanju toj zoni. Upravo sam to htio pitati, koliko su evo kolege iz vaše mreže Euroaktiva bili zainteresirani za tu situaciju na našem području nakon što smo ispunili te tehničke preduvjete? Puno više se govorilo o tome da bi Slovenija mogla blokirati političku odluku kada bude oko ulaska. Oni su vrlo zainteresirani za sve vezano uz Hrvatsku, zato što je Hrvatska najmlađa članica Europske unije i ima jako puno posebnosti. Da ne kažem da ih izuzetno zanima sve vezano uz Hrvatsku i hrvatsko predsjedanje Europskom unijom, tako da bilo koje vijesti koje dođu iz Zagreba se najčešće plasiraju jako dobro po našoj mreži. Međutim, Slovenija nije jedini problem kojeg mi imamo. Slovenija je svakako najglasnija po tome i najspremnija nas blokirati, međutim, Francuska, Nizozemska i Njemačka imaju određene skepse. Oni smatraju, baš ovo što sam rekla, da je izvješće došlo u jednom neobičnom razdoblju između dvije komisije i da je to bilo svojevrsno Junckerovo obećanje Hrvatskoj. Ja svakako mislim da je to naš strateški interes, međutim, koliko će Francuska i Nizozemska dopustiti da se Hrvatska favorizira u odnosu na Bugarsku i Rumunjsku koji su već dugo u čekaonici, to treba vidjeti. Profesore Cvrtila, mnogi kažu da Schengen danas nema smisla jer su neke europske zemlje ponovno uvele granične kontrole i provjere, to opravdavaju sigurnosnim interesima, kako to komentirate? Ja već sam ranije rekao, dakle, da je sigurnost sada postao jedan korektiv u određenim politikama, pa je tako i migrantska kriza izazvala dizanje graničnih kontrola između nekih država. Međutim, kada gledamo Schengen u kontekstu produbljivanja integracije u Europi, onda je on nezamjenjiv kao takav. Naravno da u Europi postoje, odnosno u Europskoj uniji postoje države koje bi rado vidjeli Europsku uniju samo kao tržište od kojeg bi imale koristi, a dublja integracija im nikako ne ulazi u njihove političke projekte. Tako da vjerujem da će se u budućnosti
Schengen održati, on bi se morao održati ako Europska unija želi ostati to što je danas i što bi u budućnosti trebala biti, a trebala bi po meni biti više integrirana nego što je danas, upravo iz razloga da sačuva onu poziciju Europe, Europske unije, europskih naroda u globalnom poretku i da održi jednu dinamiku unutarnjeg povezivanja između naroda, između društava, između ekonomije ako hoćete, između kultura, između identiteta koji će u budućnosti maksimalno izmaknuti bilo kakvu mogućnost sukoba, ratovanja ili nečeg sličnog što bi značajno naštetilo Europi. Europa je vidjela da mir je jedino stanje u kojem može prosperirati i u tom smislu Europska unija je zapravo projekt mira, ako ga gledamo u svim njegovim elementima. Tako da možda će u nekom trenutku doći do nekih redefinicija unutar Schengena, ali postoje države koje su jače za europsku integraciju i koje su nesretne zbog toga što su neke države postavile granične kontrole. Ali to su napravile zbog unutarnjih pritisaka i zbog unutarnjih nekih svojih političkih razloga, pa ne treba gledati to jako dramatično da je sad time Schengen nestao ili da će u budućnosti nestati. Gospodine Ressler, evo čuli smo neke zemlje koje izražavaju skepsu za ulazak u šengensku zonu. Osjećate li vi, čujete li vi takve glasove u parlamentu od svojih kolega zastupnika iz tih zemalja? Mislim da moramo biti potpuno jasni da ne mogu postojati države drugog reda niti građani drugog reda unutar Europskog parlamenta. Mnogi kolege su čestitali na ispunjavanju svih tehničkih uvjeta. Mislim da kada smo postali tehnički spremni, kada smo ispunili sve ono što je bilo potrebno ispuniti, ne bi bilo u redu, dakle, da budemo blokirani. Međutim, u isto vrijeme smo potpuno realni, nismo naivni i razumijemo kakvo je prije svega političko okruženje u pojedinim državama članicama, bez obzira što se možda može spominjati kao nekakvi deklarirani razlozi zbog čega netko može biti protiv. To se uglavnom radi o jednom političkoj atmosferi unutar pojedinih država članica koje se u velikoj mjeri protivi bilo kakvom daljem širenju europskog projekta i u pogledu Schengena, ali to je možda još očitije bilo, u pogledu proširenja Europske unije, dakle prije svega u blokiranju, francuskom blokiranju početka pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Prije nekoliko tjedana to jasno ocrtava kakvo je političko raspoloženje u nekim glavnim gradovima, ali mislim da ono što ćemo mi morati nastaviti uz dalju modernizaciju, dakle prije svega hrvatske policije sa svim tim diplomatskim aktivnostima, i vjerujem da nije potpuno realno da pa čak niti snažnije države članice vrlo dugoročno blokiraju nešto što je tehnički spremno, a osim toga vjerujem da ćemo i mi znati iskoristiti neke naše prednosti ili neke naše adute koje svakako imamo. Ono što je bilo bitno još reći oko Schengena je da je nakon slovenskog pisma, dakle pisma slovenskih europskih zastupnika koji su problematizirali upravo prije svega to da odlazeća Europska komisija donosi takvu odluku, smo svi hrvatski europski zastupnici, dakle na svih 11, uputili jedan odgovor u kojem smo jasno podcrtali ključni argument da upravo zato što je ova Europska komisija i pratila napredak Hrvatske kroz protekle tri godine prije svega, ima itekako legitimitet donijeti takvu odluku i mislim da to stoji, ali kažem, sumnjam da je to zapravo pravi razlog koji se krije u pozadini razmišljanja svih onih koji možda nisu za to da Hrvatska što prije uđe u šengensko područje. Profesore Cvrtila, dotaknimo se i ove situacije u BiH oko povratka džihadista. Evo, neki dan je objavljena vijest da je, ako se ne varam, Bosna i Hercegovina 11. u odnosu prema broju stanovnika koja je poslala, odnosno čiji su se državljani otišli boriti na ratišta i u Siriju i u tamošnje područje. Pa je li to sigurnosni problem za Hrvatsku, budući da znamo da je dio njih sada u logorima, čeka se njihov povratak? Naravno, oni koji su osuđeni su u zatvorima, ali ima i onih koji su isto tako radikalizirani, a bit će na slobodi u našoj susjednoj zemlji.
To je jedna od zabrinutosti, recimo to tako, koja se pojavila u Europi nakon pada kalifata i nakon zarobljavanja brojnih boraca koji su bili u postrojbama ISIL-a i koji su sada u zatvorima ili kampovima, nisu samo borci, nego se tu radi o obiteljima, o ženama i djeci koji bi se trebali vratiti u svoje države. Neke države su jasno rekle da ih ne žele primiti, neke države su im čak i oduzele državljanstvo. Neke države, kao što je Bosna i Hercegovina, su donijele već ranije zakonske propise prema kojima će ih suditi za kaznena djela i zatvarati. Dakle, u tom smislu, ja bih rekao, nije toliko možda sigurnosni izazov za Republiku Hrvatsku koliko je sigurnosni izazov za Bosnu i Hercegovinu. Imaju oni snage suočiti se s tim problemom? Nažalost, do sad se pokazalo da nemaju previše. Gledajte, ako čitate vijesti iz Bosne i Hercegovine, njihove institucije se ne mogu suglasiti oko brojke. Je li to brojka 200, 260, 300 ili nešto više? To samo pokazuje da ne funkcioniraju one institucije koje bi se trebale baviti tim problemom. Drugi problem je taj što imaju zakon, ali nemaju program deradikalizacije, što je možda još važnije, dakle nekakve resocijalizacije u društvenu okolinu i u tom smislu smanjivanja mogućnosti za nekakvu dodatnu radikalizaciju. Dakle, u tom kontekstu pita je naravno da li će se ti ljudi vratiti u Bosnu i Hercegovinu, da li će se svi vratiti u Bosnu i Hercegovinu. Ako uspoređujemo brojke Bosne i Hercegovine i neke druge europske države tipa Francuske, Britanije pa i Njemačke, onda su to puno manje brojke, ali upravo u ovome dijelu nefunkcioniranja institucija i slabosti u provođenju određenih programa možemo vidjeti, ja bih rekao, ne izravno sigurnosni izazov, nego zametak nekog budućeg sigurnosnog izazova. Ali u principu Republika Hrvatska ne bi trebala posebno brinuti oko toga. Mislim da je naša politika prema Bosni i Hercegovini vrlo jasna, da je u europskom kontekstu vrlo jasno ili bi trebala biti vrlo jasna u budućem razdoblju, posebice u kontekstu predsjedavanja Europskom unijom, i da bi tu neke politike naše trebale biti možda jasnije izrečene i izražene, naravno pod uvjetom da s druge strane imate partnera s kojim možete to realizirati. Dobro, od vremena do vremena, neovisno o povratku ovih džihadista, spominje se neke ćelije na prostoru u BiH. Da li naše sigurnosne i obavještajne službe razmjenjuju tu podatke? I mislim, to je trajni problem, ali nije bilo. Mislim da više razmjenjuju podatke sa zapadnim obavještajnim službama, koji isto tako ima jako dobre informacije o tome što se događa u Bosni i Hercegovini, nego sa možda obavještajnim strukturama Bosne i Hercegovine, što je nažalost posljedica nekih ovoga i unutarnjih stanja u Bosni i Hercegovini i nekih dosadašnjih iskustava koje možda nisu bile u potpunosti dobre, ali moram reći da u obavještajnom dijelu i razmjeni informacija jako se pazi da razmjenjujete informacije s partnerom koji će moći te informacije čuvati i koji će ih onda moći koristiti u nekakvom zajedničkom interesu. Tako da tu isto tako ima vjerojatno određenih ograničenja u suradnji, jer nažalost ako s druge strane imate službu koja možda nije u potpunosti reformirana ili koja je strukturirana tako da nije u potpunosti profesionalna, onda da naravno nećete s njom razmjenjivati informacije. Gospođo Trubić-Macan, dosta je odjeknula ova reakcija, izjava francuskog predsjednika Macrona da je BiH tempirana bomba u Europi, dosta provokativni rječnik. Je li to samo u Hrvatskoj jer se tiče nas zbog blizine ili je u Europi? Njegova izjava je jako odjeknula diljem cijele Europe. To je izjava koju je neobično čuti od jednog državnika, pogotovo jednog državnika koji planira biti nakon ere Angele Merkel lider Europske unije. Nije pretjerano diplomatski rječnik, zato je i začudilo sve u Europi. Međutim, kao što je gospodin Cvrtila rekao malo prije, pitanje je koliko je to zapravo veći problem od same Francuske, Njemačke i Velike Britanije. Svakako najveća razlika između tih zapadnih zemalja i Bosne i Hercegovine je pitanje institucija i snage institucija da se tome usprotive. Međutim, s druge strane, pitanje koliko su se Francuska, Njemačka i Velika Britanija do sada uspješno suočavale s time, zato što je došlo u tim državama pogotovo do brojnih terorističkih napada unazad 4-5 godina, tako da to je sigurnosna prijetnja, ali to je sigurnosna prijetnja koju dijeli cijela Europa. Tako da mislim da nije Bosna i Hercegovina izuzetak. Dobro, tamo postoje programi deradikalizacije, ali evo, bilo je, svjedočili smo napadima brojnima. Da. Najveći problem Zapada je zapravo ta nedostatak integracije
dugogodišnjih, znači treće ili četvrte generacije imigranata i teško je sada okrenuti politiku i odjednom ih integrirati, dok recimo smatram da je u Bosni i Hercegovini najveći problem taj nedostatak snage institucija i nizak životni standard. Gospodine Resler, evo dosta se osvrćamo na Bosnu po pitanju migranata, sad po pitanju povratka ovih džihadista, pa razgovarali se o tom pitanju povratnika s bojišta u Europi i koji je neki prevladavajući stav, kako riješiti to pitanje? Možda to nije bio diplomatski rječnik francuskog predsjednika, međutim mislim da su teze u suštini potpuno točne. Točno je i da takve opasnosti ne postoje samo unutar Bosne i Hercegovine, nego za cijelu Europu. Baš je nedavno u Europskom parlamentu bila rasprava o povratku i dakle jednoj i dužnosti europskih društava da omoguće povratak maloljetnicima koji su europski državljani, u suštini i djeci koje imaju europska državljanstva, a koje su zbog različitih okolnosti bili prisutni, dakle, prije svega u Siriji i Iraku, ali dakle na vanjskim bojištima. Ali ono što je posebno zabrinjavajuće, a odnosi se na Bosnu i Hercegovinu, je upravo to pitanje funkcioniranja institucija. Vidjeli smo i na ovom primjeru improviziranog kampa Vučjak, da zbog unutarnje politizacije između različitih razina vlasti nije moguće učinkovito odgovoriti na probleme na koje inače teško pronaći odgovore, ali u takvom okruženju to je onda posebno kompleksno. Što se nekakve suradnje službi tiče, to bi bio normalni odgovor i jasno je da tako nešto i postoji. Međutim, problem je kada postoji jedno negiranje problema sa jedne razine, dakle i službene politike, ali možda bitnije od svega je da i ovaj primjer još jednom naglašava koliko je jugoistočna Europa strateški važna regija za cijelu Europsku uniju, ali prije svega koliko je za to važna stabilnost i funkcionalnost Bosne i Hercegovine za cijelu Europsku uniju, ali prije svega za Hrvatsku kao državu koja ima najdužu granicu sa Bosnom i Hercegovinom, ali isto tako i za državu koja je možda najizloženija bilo kakvim nestabilnostima u ovom dijelu Europe. Evo, tu ćemo morati stati. Hvala vam, dragi gosti, na sudjelovanju u današnjim argumentima. S nama su bili Teja Trubić-Macan, dr. Vlatko Cvrtila i Karlo Resler. Ja sam Ivan Tašev. Vama, dragi slušatelji, poziv da argumente slušate i sutra, kada će s vama biti kolega Vlatko Ivan. Lijep pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Pa crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.